Mi smo svjesni da naše društvo ovakvo kakvo jeste, a nije još uvijek spremno za potpunu legalizaciju kanabisa. Dakle, mi smo svjesni da prvi korak u svemu tome mora biti ta ljekovita primjena, dakle, legalizacija u medicinske svrhe, što bi značilo da moramo da angažujemo i proizvodnju i distribuciju i na kraju krajeva da omogućimo korištenje tih supstanci u liječenju malignih bolesti, neuroloških bolesti, psiholoških bolesti, kako bismo objasnili ljudima da to po svim istraživanjima svjetskim zapravo nije gateway drug. Koliko god se potencirala ta priča i koliko god to neđe bio argument jeli naših, nazovimo ih, stručnjaka, iako većina naših navodno stručnjaka se updateovala o temi kanabisa i o njegovim svojstvima prije 30 godina i imamo jednu neadekvatnu sliku o kanabisu koju upravo institucije plasiraju. Dakle, imamo sliku kanabisa kao nekog pokretača zavisnosti, neke supstance koja vas jednostavno navodi na sve gore i gore. Činjenica je da u svakoj državi koja je do sad legalizovala kanabis je broj korisnika opao. Broj korisnika medicinske marihuane se povećao iz razloga što su ljudi pribjegli prirodnim metodama liječenja nasuprot metodama koje danas imamo.